dakle, direktoru Željeznica Federacije i Republike Srpske, na ruke gradonačelniku, na ruke načelniku MUP-a Živinice, na ruke direktoru kantonalne direkcije CES-a. Pod jedan, tražimo da Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine i RS-a da postavi rampu sa svjetlosnom signalizacijom na pružnom prelazu Bašigovci u roku od mjesec dana, da se dostavi izvještaj koji je odobrio upotrebu pružnog prelaza na regionalnom putu bez ikakvih bezbedonosnih uslova. Zahtijevamo da se pozovu na odgovornost svi oni koji su odobrili upotrebu pružnog prelaza koji nije adekvatno obezbijeđen. Zahtijevamo od MUP-a Živinice da dostavi pismeni izvještaj šta su poduzeli na osnovu ranijih prijava građana na sljedeće prekršaje: nekorištenje zvučnog signala voza prilikom prelaska pružnog prelaza, isključivanje svjetla na vozu prilikom vožnje noću zbog prevelike brzine voza na pružnom prelazu. Zašto nema ograničenja brzine voza na pruzi? Znak saobraćaja. Izvještaj od opštine Živinice i MUP-a Živinice o poduzetim aktivnostima u svim prethodnim nesrećama na koji se desilo na pružnom prijelazu. Pazite, ako... A privremena mora imati rok traja. Kako može imati ovdje, znači, brzinu 60 na sat, znači na onaj prelaz 30. Znači, je li ovo isti prelaz koji oni prelaz? Znači, to je da naporedimo dvije raskrsnice, znači kroz ovu možeš proći 80, kroz ovu 30. Zašto ovdje znači ograničenje voza 60? Može, može. I kad nam on kaže zašto nema saobraćanog znaka brzine ograničenja voza na pružnom prelazu. Ovaj put je visokog karaktera. Znači, ovaj regionalni put. On mora biti posebno obezbijeđen u odnosu na onaj tamo. Znači, sa osnova zakonitosti, evo, tu je uvaženi policajac, evo ne kaže, sa aspekta zakonitosti. Putevi višeg ranga moraju biti drugačije i obezbijeđeni. Znači, to je ono po zakonu što možemo odmah tražiti da su. A imaju sredstva, znači sredstva postoje. Obzirom da je nastradali Podgorčević Ramazudin bio hranitelj porodice, zahtijeva da se iznađe mogućnost zaposlenja njegova dva sina od strane Željeznica, direktori opštine Živinice, gradonačelnice, kao i svih javnih preduzeća zbog evidentnih propusta učinjenih na ovom pružnom prijelazu na kojima je on izgubio život. Mi ćemo istrajati u ovome. Ovdje više ne smije kokoš nastradati. Znate šta je kokoš? Ovdje više kokoš ne smije nastradati. Pošto rekao Vaso, mi nećemo dozvoliti više kokoš da strada ovdje. A način na koji ćemo mi uraditi, bojim se da će biti dobar ako vi ne ispoštujete ono što treba da ispoštujete. Vi, opština, ceste i ko treba da ispoštuje sve. Ukoliko se to bude odugovlačilo danima, godinama, našte rješenje. Našte čovjeka ovdje, stavite ga, nek drži stožinu kad voz ne ilazi koliko i toliko sada narod ne gine. Dok se to ne riješi, ja vas molim, ovo je mali broj ljudi koji će ustati da se ovo napravi. Mi vas molimo, kumimo, nemojte da više neko napravi. Da rezimiram, ako čovjek potvrdi sutra sastanak u Sarajevu, Haso i ljudi idu s nama, idemo gore i dobit ćete zvaničnu informaciju šta su nam kazali. Evo, rekao mi je Zuka da je i za Lukavac 3 odobreno nekakva prijelaza, neko odatle preusmjeri pare tu. Samo vas molim jednu stvar, da svi znate, nadležnost ovog puta nije opština. Nadležnost puta je direkcije ceste, nadležnost željeznica i pruga. Opština je u martu poslala 11. marta zahtjev da ovo naprave. U junu smo imali sastanak gdje smo tražili da prebace jedan od pružnih puteva prema Banovićima i evo ovaj iz Lukavca nek prebace tu. Sad nam je jedinstvena prilika, nažalost. Radnici ovdje šetaju ovako i prijemaju. Zašto ne dođe ovdje i ne stavljaju? Teško doći Živinica ovdje doći kad treba voz, on zna kad će voz. Pa njemu i govori, on prijema isto što njegov radnici, nema od njega ništa, on džaba prijeta ovdje. Ovo je kod za malu djecu, isto koja smo mi. Evo Bašinovića iz Vornika koji je napisao predač na prugu, da svaki put kad voz treba da najđe da njegov film dođe ovdje da stane i da zabavi. Tražimo da postavimo čovjeka dok se mogu postaviti čovjeku ovdje dok ne budu rampe, nemojte džabi pristati da neki slike. Dok ne bude rampa, znatimo da se ovdje svako jutro, svaki dan čovjek postavi. Samo konkretno, ovo nema vraća. Ne molim se, sad se njegovom unučetu za 2 dana bi rampa. Čovjeka šalje kad vodnu voz se najavi da prolazi, da pošalje čovjeka. Zato vam ovdje čovjek se odmah postavi. Da reguliše znači voz ne ilazi do rampa. Tako je, tako je. Evo stavi. Odmah znači zovi i traži. Ovdje nemamo micat od ovdje. Nećemo se ovako dok čovjek ne doći ovdje. Uvojte da se jedan neke priče tamo. Znači tražimo odmah da pozovete. Mene sam spore da traži čovjek. Te zahtjeve to u redu, ali tražimo čovjeka odmah. Evo mi imamo ovdje i prijesednika mesne zajednice koja. Evo ga tu je. Da ne bude to da je to samo radila mesna zajednica. Tako sve mjesne zajednice. Ovo je u radu. Radno prije 10 zajednica i svi smo, ako treba danas ćemo naći zadužiti omladinu koja će krenuti potpisivati peticiju od Bašigovaca do Zelenke. Ma ne treba ti peticija. Ne treba nama peticija. Predsjednika mjesnih zajednice samo nek se potpiše. Tako je, tako je. Nema osobe koja nije za ovo ovdje bavi, na ovom našem kraju. Stavi tu do rješenja konačno da se nađe. Do rješenja odmah danas čovjeka ovdje da daju koji će da uđe. Nećemo odustati. Evo samo malo da pitam, pošto sam ovdje i već prozvat kolege EHS-a, ja se puno zahvaljujem ovom narodu ovdje i u istinu sam ja preko svog sekretara mjesne zajednice Noćavić Nijaza, mada ovo malo vrijeme radni dan, srijeda, neka to formulisali sa EHS-om, se dogovor dogovorio da dođemo. Evo iz policijske uprave tu su nam ljudi koji su validni, još iz doma zdravlja da imamo samo ove ljude da nam kažu. Mi ne znamo, mi nagađamo samim po sebi i govorimo koliko je nas stradalo. Pa bi vidjeli koliko unazad za kratko vrijeme ovdje naroda nastradalo. A ovo što Haso reče i svi mi ostali, ne da nećemo istrajati, sve istrajati, ako treba ovdje ćemo, ko što nam je rekao, naćat i bit ćemo ovdje. Mi nikad ne znamo od nas koji sljedeći. Vidljivo što mi govorimo, ova vidljivost. Nikakva je vidljivost. Ova željeznica je odgovorna i da ovo isviječe, ovdje nisu kamalo. Zimski period je ovo ostalo direktor, ja vam govorim. I ovaj direktor direktor, ja zove regionalne putere. Potpuno načelnika razumijem, sa svoje strane, sa svog aspekta, da mi kao građani na ovaj regionalni put ne smijemo staviti ni kamen. To je tačno što je načelnik rekao. Sve ove stvari koje načelnik treba da uradi i napravi, sramotno da narod ovdje gine i dan i noć, a da nam niko se ne dolazi i neće da dođe. 20.000 od Bašigovaca do tamo Repuha stanovnika ima, gdje mi ovdje non stop prelazimo i dan i noć, gdje nikad ne znamo koje ljudi sljedeći. Znači, mi nećemo istrajati, preistrajat ćemo i hoćemo ovdje, ovo od danas, možete li obezbijediti čovjeka? Ja ne znam večeras posla kad se volimo, nećemo od ustra da se desi. Gdje nam direktore, molim te, možeš nam obezbijediti, ako ne možeš, kažete da mi moramo dalje da idemo. Pustit ćemo saobraćaj naši sugrađani da prolaze. Znači, naši sugrađani nisu tu krivci. Puštaj da prođu, ali ne volimo da se raspijemo danas sa ovog sastanka i da pišemo dopise i da u suprotnom narodu i dalje gine. Od opisa više neće biti ništa. Znači, ako budemo samo se dopisivali, ne ide tu, nego možete nam direktori obezbijediti, vi ko nam može obezbijediti čovjeka ovdje adekvatno da se čuva. Od danas, ali nastavite svoje radove, ako bude i 2 mjeseca, ne može, vi ste rekli za mjesec, 2, 3, uvućemo se u zimu tamo, vamo, vi ćemo sad svi pokupiti i otići. Mi ne znamo za sad vremena šta će se ovdje desi. Možete nam čovjeka adekvatno obezbijediti ovdje, kako to ide i da nam kažete da možemo. Nije niko obezbijedan. Non stop autobusi prolaze, djeca, građani, mislim, stvarno, regionalni put, da bi mi trebali morali. Ne dobao neki velamež. Možete vam to obezbijeti priča. Ne možete. Nećemo odustati da čovjeka ovdje odmah od danas ne postavimo. Oni su zapostavili ovaj regionalni put. Jedni po jedni ne pričaj da svako mora doći do riječi. Ja sam ovdje non stop. Nemojte misliti da sam ja došao ovdje kući. Kao smasan, znam ja su situaciju. Ali ne može to, ne mogu ja sad narediti drugo, ja nisam direktor, ja sam inženjer za donji stroj, razumijete, vidite da niko nije smio doći, razumijete, vidite da niko nije smio doći, razumijete, vidite da niko nije smio doći. Zato će mi nećemo pomirati, evo tražimo čovjeka. Nećemo se pomirati. Niko doći iz skandinavne direkcije. Pustite nas sutra da odemo gore, evo bit će gdje odemo. Evo ovako da se dogovorimo, da mi ovdje odemo da probamo da završimo, za ovo za 7 dana. Ukoliko ne bude za 7 dana, mi izlazimo za 7 dana ovdje, ne mora doći direktor CES-a, ne mora niko dolaziti. Mi ćemo sutra imati u informaciju. Imaće gospodin, vaš predsjednik. Aha, vas dvojica. Nećemo mi čekati sljedeći direktor da vam kaže, vi ste živi, rekli su nebitno. Ovo sutra kad čujemo, mi znaćemo. Dobit ćemo mi u redu, dobit ćemo, ako se ništa ne riješi. Znači, mi nećemo dolazi više na ovaj miting i skuplja narodu i ovo da saobraćaj ustavljamo. Mi znamo šta ćemo raditi na ovom putu. Pa nek dođe neko i direktor i bilo ko da kaže nijeste tu trebali, nijeste smjeli. Slobodno nek dođe ovim građanima. Mi znamo da ćemo 200 metara gore presjeći ovdje 200 metara, ne samo ovdje. Nego voz kad najde tom brzinom, mi znamo šta se može desiti. Gore 200 metara, dole 200 metara, mi ćemo završiti taj dio posla. Mi ćemo se potpisati, ja prvi kao predsjednik Savjeta mjesne zajednice za svoje građane i uzimam 5 predsjednika kao i ostali, mi ćemo se potpisati. Nek radi ko šta dalje hoće. Ovo je stvarno nemoguće se više zadržati. Non stop. Nemojte čekati 7 dana da tu ljudi... Sutra će neko nas nada provoditi. Neka imaju čovjeka kojeg mogu postaviti, nemojte džabe i bole. Imaju čovjeka koji mogu postaviti ovdje kad je voz da reguliše. Nemojte džabe na 7 dana. Odmah danas čovjeka ovdje bo. Pa neće čovjek da postavi više nije. Postavi čovjeka, neće, nek dođe neko iz direkcije CES-a, nek postavi čovjeka. Nek dođe željeznice, nek postavi čovjeka. Nemojte došli, nemojte na 7. Čovjeka ovdje i radite. Šta bi vi sad uradili? Nemojte odustati. Šta bi vi sad uradili da se mjesto nas ovdje? Šta bi uradili ono najbrže? Sutra će neko na stranu. Šta ste dobili? Nema čovjeka ovdje. Šta bi uradili nekog ine? Imate sa nekog, eto, inženjer ste svaka čast. Šta bi uradili ovdje vi? Eto, znači, privremeno da uradite dok se nešto ne riješi. Možete nam odgovoriti samo šta bi vi uradili sa nemoj prelaziti? Da je slan vaše borbe, šta bi uradili? Zahtijevamo odmah čovjeka da dođu. Nemojte džabi. Da ne bi ginuli ljudi. Zovite direktora i tražite čovjeka ovdje, nećemo odustati. Mi ćemo se sad pomjeri, on će za sat vremena proći. I neko će nas nadati, šta smo dobili? Sutra ide i načelnik, idete i vi, a sutra ćemo sad sve. Nemojte odustati čovjeka. Ne može biti ovdje. Znači, brzina voza se desi. Jer ako je ovo pružni prelaz koji je onaj, dole 30, ovdje 60. I raskomadan, u prvom udarcu ovdje, raskomadan bio. Šta vi mislite, sutra autobus krene sa djecom ovdje, udari autobus? ne do Bog. Jel teško tog čovjeka zaposliti ovdje? Čovjeka tražimo, nemojte... Sutra ćemo imati informaciju. Ovo sve objavljujte javno, to ja neću uopće da... Možemo li sad mi? Možemo. Imate li vi ovlaštenje? Samo da... Imate li vi ovlaštenje? Samo da... Mi možemo neke stvari odmah ljudima stazu sutra po ovom zakonu. Nema čovjeka ovlaštenja, došao je ovdje da predstavlja željeznice ljuda. Nema čovjeka ovlaštenja, došao da predstavlja željeznice. Zato su ga i poslali što nema ovlaštenja. Nema ovlaštenja za televiziju, a ljudi dok se to ne riješi, veoma je bitno spasiti nečiju tragediju. Da se neko postavi od nečije strane, mora se neko postavi. Nema čovjeka da postavite, ba nemoj džabi. Samo polako, samo smanjite.